I pozdrav ljudi, dobro došli u novi video, hajte vamo Ređo, evo znači, sad nam je ovdje Ređo, Ervin i Seno, evo ovako, mi smo došli kod Isaka i njegova mama nam je rekla da njega nema. Nema, da. Znači da ga nema već dugo i da potražimo, da ona znači mislila je zvat policiju, ali policiju da zove treba 48 sati proći. Mi idemo sad da provjerimo dvorište, da vidimo gdje je Isak. Ti tamo tražite, mi ćemo mamu. Halo, Isak! Da nije ovdje auto otišao ovo. Čemu auto? Isak! Šta radi tamo? Samo malo da vidimo. Sad čekaj. Samo malo. Evo ga. Isak! Šta je bilo, Isak? Šta je bilo? Šta se... Posta čuk! Bježi odatle! Bježi se mama, halo! Bježi iz auta! Sakriti se iz auta! Sakriti se iz auta! What the fuck, ljudi, šta je bilo, Isak? Postao vampir, jel? What the fuck? Ljudi, eno ga, ali on ne smije puno na svjetlost, njega svjetlost jede. Eno vidite. Njega svjetlost jede. Ko bačka neka. Hoćemo ništa provjeriti. 3, 4, sad. Ćemo ništa provjeriti. Ajmo. What the fuck, otkud čovjek postao vampir? Čekaj, stani! Isak! Šta je bilo? Pa sjećaš se? Sjećaš se mene, ja sam Aldin, tvoj prijatelj. Ovo je Ređo. Ko se vi? Ja sam Aldin, snimamo zajedno za YouTube, sjećaš se? Ne sjećam se niko. Čekaj, ne možeš ti sad sjetiti, ne možeš ti sad sjetiti. Isak, sjećaš se mene? Ja sam Aldin. Jesi ti postao vampir? Kako vampir? Odbiješ to dobro! Ostavite like, želite nastaviti, čao!